142. jadranski derbi igrali su na poljudu Hajduk i Rijeka pred oko 10.000 gledatelja. Nakon prvog susreta četvrtog pretkola Europa lige, trener Hajduka Marijan Pušnik odlučio se na veliki broj promjena, tako da u današnjoj postavi Hajduka nije bilo Kalinića, Ćosića, Memole, Ismailija, Kožulja, Saida, Vlašića i Jeffersona. S druge strane, u postavi Rijeke, koja je slavila na poljudu posljednja tri gostovanja, nije bilo Maleša zbog kartona, te Austrijanca Gorgona koji nije doputovao u Rijeku. Krenulo je čvrsto i tvrdo. U 11. minuti prvu prigodu imala je Rijeka. Solo prodor Andrijaševića uspio ipak zaustaviti Stipica. Ali minutu kasnije odgovara Hajduk brzim protunapadom. Ohanza prosljeđuje loptu Ercegu kojeg u kaznenom prostoru ruši Bradarić. Sudac Jović je blizu, odmah pokazuje na bijelu točku. Ponovljena snimka pokazuje da se radi o ispravnoj odluci suca. Kazneni udarac izveo je Frank Ohanza, poslao Prskala u jednu loptu, u drugu stranu, treći zgoditak Kamerunca u domaćem prvenstvu. U 18. minuti novi pokušaj Hajduka, duga lopta, sletjela je u kazneni prostor, nju je pokušao spustiti Maganto, ali prije njega na loptu stiže Prskalo. Uslijedio je pritisak Rijeke u 22. minuti, nakon pasa Gavranovića, Vešović pokušava ubaciti, no to je uspio blokirati Šimić. Minutu kasnije još jedan dobar napad Rijeke nakon nekoliko brzih dodavanja. Ristovski pronalazi Vešovića, no njegov ubačaj je blokiran. U 24. Rijeka izjednačava. Elez je ubacio loptu u kazneni prostor, zaspala je Hajdukova obrana, spreman je Gavranović koji glavom prosljeđuje loptu u gol za izjednačenje, četvrti zgoditak Gavranovića u prvenstvu. U 27. još jedan pokušaj Rijeke, slobodni udarac izveo je Mišić, izveo ga vrlo dobro, pogodio gredu. U 31. Gavranović je pao u kaznenom prostoru, ali sudac Jović bio je jako blizu i pokazao da se igra dalje. Sljedeću prigodu čekali smo samo minutu, 32. Ohanza je primio loptu i na rubu kaznenog prostora iz okreta pucao, ali spreman je Prskalo. U 35. još jednom velike probleme obrani Hajduka stvara Ristovski koji uspijeva proći pored Bilija koji ga povlači za dres. Ristovski odmah pada, a Jović pokazuje na bijelu točku. Jedanaesterac je izveo Bezjak, također Miran za 2-1. Šest minuta prije kraja prvog poluvremena, nova velika prigoda za Hajduk nakon što je obrana Rijeke izbila loptu iz kaznenog prostora, na nju je natrčao Bašić, ali njegov snažan udarac odlazi pored gola. Do kraja moglo biti još zgoditaka jer je u 40. Gavranović namjestio 100%-tnu prigodu Andrijaševiću, no njegov izlazak uspjeva spriječiti Stipica. Dva
2-1 za Rijeku bio je rezultat s kojim se otišlo na odmor. U drugom dijelu prvi prijete gosti u 54. minuti nakon ubačaja glavom puca Bezjak, ali njegov udarac odlazi preko gola. U 62. minuti Rijeka povećava prednost, brza akcija, Vešović do Ristovskog, njegov ubačaj pronalazi Bezjaka za 3-1. U 66. Hajduk se ipak uspio vratiti u igru. Tudor je ubacio loptu u kazneni prostor. Najviši je Ismaili za 3-2 prednost Rijeke. U 73. pokušaj je Bašića iz slobodnog udarca sa 25 metara odlično zaustavlja Prskalo. 13 minuta prije kraja Hajduk je ostao sa igračem manje jer se ozlijedio Šimića. Kako je trener Pušnik već napravio tri izmjene, Hajduk je do kraja morao igrati sa igračem manje i to je Rijeka u 80. minuti iskoristila. Još jednom surađuju Vešović i Ristovski koji asistira Andrijaševiću za konačnih Hajduk 2, Rijeka 4. Hajduk nakon uzvratnog dvoboja četvrtog pretkola Europa lige gostuje kod Lokomotive, dok Rijeka kod kuće dočekuje Slaven. Počeli smo dobro. Najprije čestitke Rijeki i kolegi Matažu na zasluženoj pobjedi. Počeli smo dobro, onda dva velika kiksa u odbrani. Zaista to se nam ne bi smjelo događati. Rezultatski zaostanak, u poluvremenu sam kazao momcima nek se bore, nek se potrude bolje odigrati. Onda opet veliki kiks u odbrani i treći zgoditak. Vratili smo se posle 3-2, nažalost onda povreda Šimića s igračem manje protiv ovakve Rijeke zaista se nije dalo. Čestitam igračima, mislim da smo zasluženo pobjedili i neka nam bude to nekakav put za dalje. Uvijek je teško pobjediti na Poljudu, evo nama je to uspjelo u seriji i još jednom čestitke igračima.